Ja sam Boris Noković, a prizori koji ćete upravo vidjeti nisu me ostavili niti malo ravnodušnim. Mučenje životinja kad se na ovim prostorima čini kao nacionalna zabava. Sve više primjera koje ne prate adekvatne sankcije. Još se događaju vrlo često zlostavljanja koja su zapravo zabranjena zakonom, koja su tu nama, kako se kaže, pred očima, ali svejedno nisu sankcionirana. Životinje ulovljene u divljini danima umiru, zatočene u zamkama, a one zatočene na farmama, u malim kavezima, u potpuno nehumanim uvjetima, završavaju svoj život gušenjem, strujnim udarom ili lomljenjem vratova. Tko životinju teško zlostavlja i izlaže nepotrebnim mukama kaznit će se novčanom kaznom do 150 dnevnih dohodaka ili kaznom zatvora do 6 mjeseci. I to je samo jedna stavka Kaznenog zakona prema kojem se sankcionira mučenje životinja. Detaljan je i Zakon o zaštiti životinja, pa zlostavljači ipak rijetko završavaju iza rešetaka. Koliko je inspektora za zaštitu životinja u Hrvatskoj? U Ministarstvu poljoprivrede imamo jednog višeg državnog veterinarskog inspektora za zaštitu životinja. Međutim, svi naši veterinarski inspektori i službeni veterinari, a ima ih ukupno trenutno 207, imaju i pravo i obvezu i ovlašteni su provoditi nadzore i nad primjenom odredbi ovog zakona. Stanje na terenu ne odgovara zakonu, a veterinarske inspekcije često nemaju sluha za ono što je smisao njihova djelovanja, dobrobit životinja. U industrijskom uzgoju, ali i kod kuće životinje maltretiramo, izgladnjujemo i svakodnevno im nanosimo bol. Govorimo općenito o svijesti društva da je bilo koji oblik nasilja apsolutno neprihvatljiv. To što smo inteligentni ne znači da su ostala bića manje vrijedna. Dapače, u stajalištu i postupanju prema životinjama malo što ima veze s inteligencijom. Postavite se u poziciju slabijih i imajte osjećaj za pravednost. Hvala vam lijepa na suosjećanju i zauzimanju za prava životinja.